Realni medijumi za realni luge. Makedonski medija servis. mms.mk. Ja se zahvaljujem prije svega i gradonačelniku, organizatorice Renati, svim organizatorima koji su radili večeras i našem Petru, što su me pozvali u Štip. Imala sam sreću da sam imala neke od najljepših koncerata u Makedoniji. To su bili imali smo predivan koncert u Strumici, imali smo u Berovu jedan veličanstven koncert gdje ja nisam vjerovala koliko ima ljudi, dok nisam vidjela snimku. Mislila sam da lažem, znam 70.000 ljudi. Ali mislim da će večeras koncert biti najbolji. Probavte štipska filharmonija? Da. I? Sviđa mi se, samo ne znam zašto niste stavili pastrmu. Kako se zove? Pastrma. To je u pastrma, to je u stvari... Sušena ovča. Da, to bi isto voljela da. Da li mi mirise? Što kažete? Da li bi sakla da napravite neki duet sa nekim makedonski pjevačka? Ako je super pjesma, nisam razmišljala, ali ako je super pjesma. Može li na Makfest da ne očekujemo nikoga? Ako me pozovu. Nisu me pozvali još do ali vrlo rado. Novinar već zove. Je, super, ja sam znam za Makfest još iz vremena Jugoslavije i to je bio uvijek eminentan festival gdje smo mi mladi pjevači uvijek znali ko se tamo takmiči. Još uvijek sam mladi pjevač, ali malo na memorija više ne služi, pa ne znam koje, ali sam dobila CD, tako da zahvaljujem gradonačelniku, vrlo rado ću ga poslušati i vrlo rado ću doći, ako me pozovete. Dama je uvijek mlada kao vino je. Hvala puno. Hvala i vama. Hvala puno. Hvala. Super. Realni medijumi za realni luge. Makedonski medija servis. mms.mk.